Vjerujem, draga braćo i sestre, da ste svi već dobro uočili kako je ova svojevrsna izolacija koja nas je pokušala odvojiti jedne od drugih da bismo spriječili zarazu koronavirusom, stvorila neko stanje koje je teško podnošljivo. To jest, osjećamo da mi nismo stvoreni da budemo sami, odvojeni jedni od drugih. Tu težinu ovoga trenutka posebno osjećaju oni koji su stariji i osamljeni, koji nemaju nikoga kraj sebe, nego su osuđeni baš na osamu. Čujemo u današnjem prvom čitanju, reče Gospodin Bog, nije dobro da čovjek bude sam. To što mi osjećamo da nije dobro da budemo sami, to je odjek toga Božjeg stvoriteljskoga dijela gdje je On, kad nas je stvarao, kad je stvarao čovjeka, sam utvrdio da mi nismo stvoreni za osamu. I stoga je neprestano pitanje kako živjeti prisutnost, kako imati nekoga u svom životu, gdje ću ja živjeti jedan odnos prema njemu i on prema meni, pa da se ja osjećam onda biće potvrđeno u svom pravom stanju. Osama je izgubljenost, prisutnost je formula po kojoj ja na neki način ozdravljam od svoje osame i postajem biće smješteno na pravu razinu postojanja. Kako do prisutnosti? Postoji ona prisutnost koja se zove prijateljska. Kad je prijatelj prisutan u mom životu, kroz to se ostvario jedan odnos moj, ne samo prema njemu, nego prema nekoj dubini i snazi postojanja koja je takva da me nosi kroz život. Stoga narod ima pravo kad kaže da je zlato imati pravoga prijatelja, bogatstvo veće nego li imati sve ono drugo. Jer materijalno ne osigurava meni prisutnost, nego osoba. Vjerujem da osjećate jako kako je kroz povijest čovječanstva Bog vodio ne samo brigu, nego i svojevrsnu bitku da ne nestane njegove prisutnosti među nama. Kad je prijatelj prisutan, to je snaga životna. Ali kad je Bog prisutan u tvom životu, kad je On postao tvoja blizina, onda se ti osjećaš najbolje, ti si onda u pravom stanju. Ta Božja bitka da njegova prisutnost bude što snažnija, što bliža u našim životima, u Isusu Kristu je dobila svoje vrhunsko ostvarenje, ali zaslugom njezinom, Marijinom. Ona je žena koja je već bila smišljena Božjim naumom na početku stvaranja. Nije dobro da čovjek bude sam i Bog mu stvara družicu, da on, čovjek, živi zajedništvo. Zajedništvo muškarca i žene, zajedništvo bračno, zajedništvo obiteljsko, i tu je snažna prisutnost jednih ne samo s drugima, nego jednih za druge. Prisutnost jednih s drugima znači puno, ali prisutnost jednih za druge, to vam je ona prisutnost kojoj ime ljubav. E, a to je Bog. On je prisutnost ne samo među nama,
nego u Isusu Kristu, on je prisutnost za nas. Crkva je od davnine vidjela u stvaranju Eve na neki način naznačenu već prisutnost, onu koju će omogućiti nova Eva, Marija, Isusova majka, baš njegovim rođenjem, Isusovim rođenjem. I dok je stara Eva u svom dijalogu sa zlim i zlom postala uzrokom daljine Božje među nama, a ne prisutnosti Božje, nova Eva, Marija, svojim dijalogom s Bogom i svojom spremnošću surađivati s njegovim naumom postaje žena, suradnica prisutnosti najveće, Sina Očeva s nama i za nas, baš tako za nas, u onoj ljubavi na križu u kojoj više ne postoji osame i nitko više nije osuđen na osamu tko njemu vjeruje i tko mu otvara prostore svoga života. Stoga i večeras želimo izraziti posebnu zahvalnost Bogu živome što je smislio čovjeka kao biće zajedništva, ne kao biće osame i osamljenosti, nego biće zajedništva. I što je to zajedništvo smislio kroz bračno zajedništvo, ali ono je tek naznaka onoga zajedništva između Boga i čovjeka koje će se ostvariti u Sinu njegovu Isusu Kristu. Bog i čovjek. Zajedništvo Boga i čovjeka, to je Isus Krist. A onda vidjela je crkva od svojih početaka u stvaranju Eve, u stvaranju žene, ne samo naznake Marijine pojave, nego naznake i crkve koja je u Mariji na svoj način započela postojanje. Naime, ovo stvaranje žene iz boka čovjekova, iz boka muškarčeva, na križu Isusovu je ostvareno u punini kad je proboden Isusov bok i iz rebra njegova potekla krv i voda i na taj način je, kako kažu stari oci, rođena crkva s onim izvorima spasenja, sa sakramentima, a osobito sa sakramentom Svete Euharistije, Svete Pričesti. Kakav je to Boži naum koji se ostvaruje tijekom povijesti sve do nas, do danas, njegove prisutnosti među nama, vrhunac u Isusu Kristu. Da mi ljudi ne ostanemo osamljenici na ovoj zemlji. U Lurdu od 1854. kako rekoh, na sasvim poseban način Marija svjedoči: vi niste prepušteni osami. Kakve god situacije životne, osobne i zajedničke došle, ona jamči i svojom prisutnošću u Lurdu i na druge načine u crkvi, svojom prisutnošću u crkvi, kako je Bog neprestano željan da nitko od nas ne ostane sam i osamljen, nego da bude ugrađen svojom prisutnošću u naš život. Pa da on bude život u kojem se ostvaruje ono što može ta Božja prisutnost ostvariti. Pobjeda njegova nad životom. I snaga Lurda je upravo u tome što oni koji hodočaste u Lurd prepoznaju neprestano taj govor Boži, njegov naum, njegovu želju, njegovo ostvarenje u Isu Kristu kojem je služila Marija, naum o prisutnosti Božjoj u našim životima, da on pobjedi, da život pobjedi i mi u njemu, mi s njime. Želio bih zajedno s vama zahvaliti Isusovoj majci za to njezino služenje Božjem naumu spasenja u Isu Kristu, prisutnosti njegove u našem svijetu na sasvim poseban način. A onda
zahvaliti svojoj majci za njezinu prisutnost u Lurdu, a onda i diljem svijeta u crkvi, u crkvi koja je služiteljica na svoj način tog odjeka lurdske prisutnosti Marine, a po Mariji Isusove. Vjerujem da vam ne treba tumačiti kako je bolest i smrt najteže stanje našeg postojanja, upravo zato što nigdje drugdje kao u bolesti i smrti nismo prepušteni osami. Mi smo u bolesti sami. Kad dođe neki prijatelj ili prijateljica u bolesti, onda vam je njegova prisutnost ili njezina prisutnost ljekovita. Zašto je ljekovita prijateljeva prisutnost? Zato što nastupa onom moći nutarnjom svoga bića, kojoj je ime ljubav, a ljubav je uvijek ljekovita, jer Bog je ljubav. Gdje god se ljubav pojavi, evo ti zdravlja, evo ti lijeka. Čujemo u Evanđelju bolesna djevojčica, majka strankinja, Sirofeničanka. Isus dospio u krajeve u koji su stranački i u koje zapravo jedan Židov ne zalazi. To su krajevi tirski, i gdje jedna žena strankinja osjeća koliko je sama i nemoćna pred bolešću svoje djevojčice. Evanđelist ne tumači da je živ muž, otac toga djeteta, baš da istakne koliko je osama njezina teška i koliko je stanje njezino potrebno nekoga ko će naći samilost i milosrđa. Isus, čujemo, zapodijeva razgovor s njome i pokušava joj tumačiti da je on poslan najprije sinovima Izraelovim, i to slikom koja je za nas, za naše pojmove, dosta teška. Pa kaže ženi da nije, ne priliči se uzeti kruh djeci, to jest onim svojim sunarodnjacima, Židovima, pa dati strancima. Uzeti djeci kruh i baciti ga psićima. Ali žena se nije dala smesti. U njoj je bila jaka svijest, jako uvjerenje da u njemu, u Isusu Kristu, može pronaći nekoga ko će svojom prisutnošću, moćnom prisutnošću svoje ljubavi, ući u njezino stanje osame i izgubljenosti njezine kćerkice. I ona odgovara: da, Gospodine, ali psići ispod stola jedu od mrvica dječjih. I zbog te riječi kojom je posvjedočila Isusu, kolikom vjerom, kolikim povjerenjem mu pristupa, zbog te riječi, kaže Isus, idi, izišao je iz tvoje kćeri zloduh, nemoć osame kćerkice koju stvara u njoj ili u čovjeku zloduh. Bolest je uvijek djelo nekoga negativnoga izvora koji nije životan, ali Bog i u tom neživotnom stanju ranjenosti zlom, ranjenosti bolešću, može ostvariti i želi ostvariti svoje djelo, svoju moć očitovati koja je jača od zla, jača od smrti. To on želi i u smrti ostvariti. To nam je poručio Isus Krist. Ovaj Isusov idi, kojega je izrekao ženi u današnjem evanđelju, izrekao je Bog tolikima mnogima
A najsnažniji je bio, vjerujem, onda kad je izabrao među ženama Mariju i njoj povjerio: idi, idi i budi suradnica moja na tako veličanstvenom dijelu kao što je začeće i rođenje moga sina odvijeka, da se upravo tim putem rodi moja prisutnost u ljudskoj slabosti, u ljudskoj nemoći, u ljudskim umiranjima, da se prisutnost njegova ostvari, da bude Bog s nama, Emanuel, s nama zauvijek. Ali još više rekoh, ne samo Bog s nama, nego Bog za nas zauvijek. Isus Krist, Bog za nas. Sveti Pavao će zato tumačiti: tko će protiv nas, koja je to snaga jača od ljubavi Božje u Kristu Isusu. I upravo to, kad s takvim nekim svojim vjerničkim raspoloženjem pristupamo i svojim poteškoćama i poteškoćama drugih, osobito bolesti i umiranju, onda vam iste svijesti imamo hrabrosti prihvatiti i bolest i umiranje i svoje i drugih, baš u sigurnosti da ako je Bog prisutan u našim životima, u životima onih koji pate i umiru, onda te situacije ni bolesti ni umiranja nisu izgubljene. Kako Božju prisutnost približiti našim bolestima i našim umiranjima? To je neprestano pitanje. Sveti sakramenti, osobito ispovijedi, svete pričesti i bolesničkog pomazanja, to su na poseban način Božji znakovi, njegova djelovanja za našu slabost. Prisutnost Božja u našoj osami, u našoj izgubljenosti. Sveti Otac je za današnji dan bolesnika uputio nam svoju poruku koja je pod naslovom Odnos povjerenja u temelju skrbi za bolesne. On spominje i poteškoću, probleme u kojima se nalazimo usred zaraze COVID-19 i naravno opet podsjeća koliko je značenje u ovoj pandemiji onih koji u bolnicama našim služe bolesnicima požrtvovno, izlažući se opasnosti da i sami budu zaraženi. I on kaže da je to tiho mnoštvo muškaraca i žena dragocjeno, to mnoštvo koje je odlučilo ne otkretati glavu od bolesnih, nego pogledati u lice i vidjeti rane bolesnika koje su doživljavali bliskima zbog zajedničke pripadnosti ljudskoj obitelji. Ta ljudska podrška u ovom trenutku, reći će Papa, melem je za naše bolesnike. Ali onda naravno podsjeća kako je ta ljudska prisutnost i ljudska blizina, unatoč tome što je dragocjena, ona je ograničena. I poziva se Sveti Otac da kroz našu prisutnost ljudsku u bolesničkim životima i u životima onih koji umiru, naša blizina ljubavi zapravo je svjedočanstvo Božje ljubavi. Želio bih da osjetite papine riječi, pa ću pročitati samo što Papa u tom smislu kaže na svršetku svoje poruke za današnji dan bolesnika. Upravo odnos s bolesnom osobom, kaže Papa, nepresušan je izvor motivacije i snage u Kristovoj ljubavi, kao što pokazuje tisućljetno svjedočenje muškaraca i žena koji su postigli svetost u služenju bolesnicima. Iz otajstva Kristove smrti i uskrsnuća izvire ljubav koja može dati puni smisao i bolesnikovu
i stanju onih koji se za njega skrbe. Potvrdu toga nalazimo više puta u Evanđelju iz koji se zorno vidi da ozdravljenja koja je učinio Isus nikada nisu neki magijski čini, nego su uvijek plod susreta međuljudskog odnosa u kojem je Božji dar koji je ponudio Isus odgovor na vjeru onoga koji ga prihvaća, što je sažeto u riječima koje Isus često ponavlja: vjera te tvoja spasila. Draga braćo i sestre, nastavlja Sveti Otac, zapovjed ljubavi koju je Isus ostavio svojim učenicima nalazi konkretno ispunjenje također u odnosu s bolesnicima. Društvo je to čovjekoljubivije što više zna skrbiti za svoje slabe i članove koji pate i zna to činiti djelotvorno u duhu bratske ljubavi. Stremimo tome cilju i pobrinimo se postići to da nitko ne ostane sam, da se nitko ne osjeća isključenim ili napuštenim. I završava Sveti Otac: sve bolesnike, zdravstvene djelatnike i one koji se žrtvuju u pomaganju onima koji pate, povjeravam Mariji, majci milosrđa i zdravlju bolesnih. Neka nas ona iz Lurdske pećine i svojih nebrojnih svetišta diljem svijeta podupre u našoj vjeri i našoj nadi i pomogne nam da skrbimo jedni za druge bratskom ljubavlju. Neka tako bude. Amen.